tiče u izradi mišljenja odbora za poljoprivredu i ruralni razvoj o izmjeni direktive o promicanju uporabe energije iz obnovljivih izvora, fokusirat ću se na teme koje su bitne za evropsku poljoprivredu i koje imaju utjecaj na poljoprivrednike, poljoprivrednu proizvodnju i ruralne krajeve. Od posebnog interesa za članove ovog odbora su definicije u članku 2, opći ciljevi Unije u članku 3, udio biogoriva u članku 7, uštede u emisijama stakleničkih plinova te uporaba biomase u članku 25, kriteriji održivosti za biogoriva i biomasu u članku 26, te provjera ispunjavanja kriterija održivosti i ušteda emisija stakleničkih plinova za biogoriva i biomasu u članku 27. Želim vas izvijestiti da sam upravo sada dobila informaciju da je konferencija predsjednika nažalost odbila zahtjev odbora Agri za ekskluzivnu i podijeljenu nadležnost za pojedine dijelove prijedloga, tako da će odbor Agri sudjelovati u postupku davanje mišljenja sukladno članku 53 poslovnika. Na početku želim istaknuti da smatram kako je potrebno odrediti sektorski cilj korištenja obnovljive energije u cestovnom i željezničkom prometu na evropskoj razini sa udjelom biogoriva od najmanje 15%. Također, razinu konvencionalnih biogoriva trebalo bi zadržati na 7% konačne bruto potrošnje energije u sektoru prometa na evropskoj razini. Pritom državama članicama treba dopustiti da taj udio doprinosa korištenjem konvencionalnih biogoriva u sektoru prometa određuju samostalno u okviru integriranih nacionalnih energetskih i klimatskih planova. Sadašnja proizvodnja konvencionalnih biogoriva dobro je integrirana u poljoprivredu Evropske unije. Ona istovremeno nije samo proizvodnja biogoriva, već i proizvodnja hrane za životinje bogate proteinima, te stoga može biti alternativa uvozu GMO soje iz Amerike, koju Evropska unija nažalost uvozi jer je deficitarna sa proteinima. Potrebno je također potaknuti i razvoj naprednih biogoriva, a ja bih se založila da to bude čak i ambicioznije od prijedloga Evropske komisije, no to je moguće samo ako postoji sigurnost investitora u povrat njihove investicije. S posebnom pažnjom potrebno je razmotriti prijedlog komisije vezano uz uštede emisija stakleničkih plinova, biogoriva, tekućih biogoriva i biomase, te utvrditi hoće li predloženi kriteriji ušteda stakleničkih plinova zaista i doprinijeti cilju Unije od 27% udjela obnovljive energije u bruto potrošnji. Kriteriji održivosti za biomasu na razini šumskog gospodarstva moraju se promijeniti na način da se održivo gospodarenje šumama ocjenjuje u odnosu na dobavno područje biomase, a ne u odnosu na šumoposjednika. Budući da šumarstvo nije u nadležnosti Evropske unije, nije pravno prihvatljivo da Evropska unija traži od pojedinačnih vlasnika šuma da daju informacije vezane uz upravljanje njihovim šumama. Također nije prikladno i logično zahtijevati takve informacije od vlasnika šuma samo za jednu specifičnu upotrebu drveta, primjerice energetsku, znajući da se šumama ne upravlja isključivo u energetske svrhe, već prije svega za dobavu vrijedne i obnovljive sirovine za mnoga druga područja gospodarstva. Ovakav prijedlog bi posljedično mogao stvoriti neopravdano administrativno i pravno opterećenje za velik broj vlasnika šuma. Umjesto toga, pristup Evropske unije trebao bi se temeljiti na već postojećim propisima i inicijativama država članica. Rado ću saslušati sva vaša mišljenja i prijedloge, te se veselim suradnji sa svim članovima i članicama ovog odbora, a posebno sa izvjestiteljima u sjeni s kojima sam već u intenzivnom kontaktu. Hvala vam lijepo.